Prije par dana imali smo kripto istragu, mnogi od vas su zaradili lijepe novce i zato danas ide nova kripto istraga. Sate i sate sam proveo analizirajući jedan projekt, popodne će video ići na kanal, nekoliko sati opet video će moći vidjeti samo članovi ovog kanala. To je moja zahvala svima vama koji ste podržali tako razvoj ovog kanala, tako da ste članovi kanala i uvijek ovakva videa kad imam na vrijeme, želim da ih prvo vidite vi, a onda ide video nakon nekoliko sati tek na public da ga vide svi ostali. Token Vatreni je bio pun pogodak, svi koji su ušli na vrijeme, svi koji su vidjeli video na vrijeme, uzeli su puta 2,5, mnogi na puta 3, projekt i dalje ne pada, stoji stabilno na 80 i nešto centi, još uvijek izgleda super i ja vjerujem u svjetlu i veliku budućnost sa tim projektom. Naravno, nećemo ga čekati na 10-20 dolara, ali sigurno ćemo uzimati lijepe profite u budućnosti, gotovo sam siguran. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, to je samo moje razmišljanje na osnovu mog vlastitog researcha. Isto tako, projekt koji sam danas našao, projekt koji ću danas obraditi, projekt koji ću staviti video, isto mi miriše na money, na lijepe profite i zato provjerite ako ste član kanala da li vam je uključen notification, ono malo zvonce, da dobijete obavijest isti tren. Dobite obavijest nekad isti tren znači zaraditi lijepe novce. Ako niste član, možete se učlaniti, odabrati neki od opcija za članstvo, simbolično podržite razvoj kanala, a ja ću se odužiti na najbolji način sa najboljim kripto istragama. Ljudi, vidimo se uskoro. Veliki pozdrav.